marže, ne, trgovci ne žele prodavati po negativnim maržama, u isto vrijeme dobavljači ne žele smanjiti cijene. Evo, čisto kao primjer, prema informacijama koje ja imam, cijena WC papira koje pojeftinjuje najviše 53%, ako se ne varam, je već sada 20 centi, nabavna cijena je već sada 20 centi veća od onoga što treba biti. Na što još i dolazi porezi, marže i sve ostalo. Je li ovo situacija u kojoj ćemo im morati čekati nestašicu tih proizvoda? Mislim, ovo je situacija, kao i uvijek, to je situacija u kojoj premijeru i vladi cijeloj mjere ne dizajniraju stručnjaci na temelju objektivnih podataka, a? Nego PR stručnjaci i glasnogovornik vlade. A? Jer pazite, prvo, kako su odabrali točno baš tih 30 proizvoda? Jesu li imali podatke o nabavnim cijenama? A? Jesu li imali podatke o maržama na tim proizvodima u zadnjih godinu dana? Je li oni znaju da točno baš tih 30 proizvoda je ono što čini najznačajniji ili najveći dio potrošačke košarice za nisko dohodovno kućanstvo? Možda je, a možda i nije. Jer podatke nemaju. I dakle, zato ti kažem, meni je ta prezentacija jučer izgledala ko evo, veliki mađioničar, dosta nespretan zapravo, vodi u muzeju iluzija nekakvu predstavu. Jer je činjenica da najavljuje pojeftinjenje 1000 proizvoda, na kraju zamrzava 30. Mađioničar najavljuje da je on banke, pazite sad ovo, da on banke natjero da povise kamatne stope na štednju. Dakle, nekoliko dana prije u svom međunarodnom tisku, sad ne znam da li domaćem, ali svakako međunarodnom je bilo da matice banaka, koje mi imamo u Hrvatskoj, dakle najvećih od, bilo od PBZ-a ili ZABE, su već dižu kamatne stope na štednju diljem cijele Europe. I onda on pozove njih, jel, frajer, pozove njih kao da razgovara s njima o povišenju, oni kažu valjda, pa je, to već ide, a on kaže, ha, dobro, ide, ali sad će tek ići, jel. Pa mislim, pa to je majstor iluzija. I tako se rade i mjere. I to je ono što je problematično. Niti su ciljene, niti kad zamrzavaš proizvode, znaš da li će možda utjecati na nestašicu, imali smo to, ili da li postoje neki drugi instrumenti, neke druge politike koje bi možda zadržale tu cijenu proizvoda, ali da ih ne moraš nužno zamrzavati da ne dođe do nestašica. Jer to mene, evo, mene to smeta u cijelom ovom pristupu. Imamo inflaciju već koliko 2 godine. Pa da smo na vrijeme počeli sa time, da smo rekli, aha, snizili smo PDV, gle, ovi nisu snizili cijene. Ajmo nešto napraviti, zašto se ponašaju netržično? Ajmo nešto napraviti. Već sad bi imali rezultata. Ali nismo. Jer on ide na ljepljenje flastera. Zašto? Jer je pred izbore, ima povećani proračun, puni se naravno od strane građana koji plaćaju veće cijene i onda on dijeli kome misli da treba dijeliti. Čovjek poželi ne činiti dobro kada vidi što njih zanima. Njih je mislio na novinare i na ne temu. Pa, to je, kažem, mađioničar kojem predstava nije uspjela do one mjere do koje on to htio. On je zaista valjda mislio da ako nas sve fascinira visinom iznosa paketa, pri čemu moramo reći to nisu sve transferi iz proračuna, najveći dio tog zapravo guta HEP, kao svoj minus, ali se onda on pita ako on izvede tako dobru iluziju i tako dobru predstavu, kako se vi uopće usuđujete propitivati elemente te predstave, jel? A naravno da se ljudi se pitaju, kao prvo, zašto ne kažeš koliki su ti prihodi proračuna prvih 8 mjeseci, zašto nam to nije rekao, koliko su se povećali proračunski prihodi? Na pitanje za 8 mjesec je rekao da ne zna. Čekaj, imaš paket od 460 miliona koje trošiš, a ne znaš koliko su ti bili prihodi proračuna. Pa to je, mislim, najblaže rečeno, neozbiljno. Dakle, to svi znamo, ne treba to možda ponavljati, ali to je malo i do karaktera, jel, Andreja Plenkovića, gdje on voli da se njemu svi dive, pa onda ako se propituje bilo koji njegov dio, onda dolazi do ovakvih izjava koje su zaista bezvezne. Naravno, treba reći, neke od ovih mjera su apsolutno nužne i potrebne su i sve vlade u Europi ih rade. Ali isto tako treba reći
da tih mjera ne bi bilo i da tih novaca ne bi bilo, da se proračun ne puni na način na koji se nikad nije punio brzinom, upravo zato što građani toliko puno plaćaju. To je logika inflacije, to je tako. Jednako ko što, dakle, imamo te iluzije oko mjera i oko inflacije, tako smo imali iluzije oko rasta BDP-a. Evo danas sa mnom u emisiji Marko Pavić ponavlja, ali mi smo imali rast BDP-a od 2,7%. Gdje je rast? Pala je proizvodnja, pala je poljoprivreda, sve je palo, raslo je 25%, šta? Banke, financijski sektor. Čekaj, to je dobar rast BDP-a, to nam paše. Da građani osiromašuju, a banke se bogate, to nam je dobro. Dakle, moramo jednostavno početi raspakiravati te njegove poruke i vidjeti šta zapravo iza toga stoje. Pa dakle, mi još prvi dan smo odmah dali vrlo jasanu izjavu da Grlić Radman treba otići. Mislim da je i SDP također najavio opoziv. Mi smo rekli da treba otići Most. Ja se nadam da će se opozicija dogovoriti, da imamo naravno zajednički prijedlog i da ćemo ga svi potpisati za opoziv ministra Radmana, koji je evo slučajno je zaboravio, previdio je, jer to tak čovjek previdi, ne? 2 miliona eura, pa lako to previdjeti na računu, jel ti sjelo, nije sjelo, pa prijaviti. Dakle, s tim da tu se radi, evo moramo reći, dakle i to. Dakle, radi se o tome da nije prijavio, da je sakrio, niko ne razumije zašto, jer zapravo on zaista ima pravo dobivati dividendu od Agroproteinke u kojoj ima udio. Drugo je sad pitanje zašto Agroproteinka ima monopol u Hrvatskoj i kako dobiva poslove s državom. Da sad čak ne ulazimo u to. Međutim, nije on jedini. Mi još uvijek imamo nerješeno pitanje ministra Filipovića i zašto nije razriješio Barbarića. Ključno pitanje. Afera Plin za cent, ne da nema epilog, nije se pomakla milimetra od kad smo zatvorili ovdje izvanrednu sjednicu. Imamo pitanje Banožića. Pa li to može biti ministar u vladi? Bilo koje zemlje. Da je jučer ta zemlja nastala. Da li taj Banožić može biti ministar u vladi? Nakon, za razliku od Grlić Radmana koji igra na velike uloge, ili Barbarića i ovih, on šibicari. On šibicari, uzima APN, grebe se za znanstveno zvanje dok je ministar i tako dalje. Ali to nisu ljudi koji su dostojni biti ministri u vladi. Tako da mislim da mi na opozicijskom sastanku moramo razgovarati o više ljudi.